Po meni ovo nije uslovno za živjeti, ali evo... Nije, ona ne može, da može možda godinu, dvije, da iće još, hvala Bogu, nema nekog nevremena, kad je nevrijeme, odnese sve. Kad su kiše i padavine, je li krov stradao, je li? Sve. Prokišnjava to puno? Normalno. Znači to... Nema, vidiš, sve to trulo, sve dotrajalo. Ovdje isto. Vidio sam ovdje da je pukalo već i... Kako deponija, eto deponija, dobro. Osjeti se. Eto vidite, sinoć se zapalao sad da ne bi one kiše malo da ugasi potovana. O Bože. Kako se zove ovo mjesto tačno? Rasovac. A nema zaselke u nešto? Tu je mjesto naselje Rasovac. Naselje Rasovac. Naselje Rasovac. Je li to gore? Eto. Stara kuća. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Šadi. Marko. Ja sam iz Srebrenika Televizija Tata Brada. Marko. Marko Divković. Divković. Tako sam dobio informacije od vaših prijatelja koji su me i doveli do vas. Marko, za početak, kako ste? Dobro. Kako zdravlje? Pa nije baš dobro. Nije najbolje. Noga me boli. Noći. Ne vidim. Dobio sam informaciju, znači neki površno. Vi ste operisali, jel, nogu, radili ste neke stvari. Koliko godina imate? 72. 72. Gdje se tačno nalazimo? U Rasovcu. Rasovac. Pitao sam gospođu Ismetu, je li ima neki naziv za zaseok ili tako nešto, je li postoji neka lokalna imena? Imaju, recimo, Matanović. Da. Matanovići imaju i u Mandićima. To nije ovdje? Nije ovdje. Ovdje smo u Divkovićima. Jest. I tako dođe, jeli? Jest. Jesmo kod vaše kuće ili vaših roditelja? Moji roditelja to. Stara kuća? Stara kuća. Koliko je njoj godina? Ima preko 100 godina. Ja nisam ekspert, ali bi tako možda i rekao da je... Tako mi... Odiše, tako izgleda, tako je. Ima preko 100 godina. To ste naslijedili od roditelja? Naslijedili ste to? Ja sam s njima bio i ostao sam tu. Sa roditeljima. Cijeli život? Cijeli, ja. Jeste se ženili? Nisam. Vi ste sami tu, znači? Sam sam. Nemate potomaka? Nema. Koliko dugo ste već sami? Od 2014. Tada je majka umrla. Preselila, da. Znači zadnjih 8 godina ste sami. Ja. Smijem li pitati ovako, jeste se radili gdje, u firmi, jeste zaradili penziju, imate neka primanja? Ja sam u penziji već 8 godina. Radio sam ja svugdje pomalo. Mijenjali ste firme, jel? Ja sam ja. Da. Tako da sam otišao 2014. u penziju. Jel ima još ovdje Divkovića u vašem komšiluku? Ima. Ima? Ima te ove kuće ovdje. Tamo na ulazu što se ide. Vi ste malo izbačeni, malo ste kao osamljeni. Ova kuća je malo izdvojena od sela. Pa nekad je ovdje bilo naselje, veće. Pa su ljudi oselili gdje i kome se svidlo, gdje je bliže prema preduzećima. Da. Bilo je to bez puteva, onda ljudi su išli da im je lakše na posao i bliže i tako. Pa su iseljavali odavde. Kako to čovjeku dođe kroz život pa se ne oženi, ostane? Šta se dešavalo kod vas? Niste se ženili, niste... Pa nisam ja... Smijem li pitati zašto, evo? Jel postoji neki razlog? Ne postoji. Nego eto, Ja sam odlučio tako. Pa je postojala nekad neka? Možda jest, ali... ali bilo je to i prošlo, davno je to bilo. Vidite, upoznao sam ja još ljudi, pa se ono sazna malo kroz priču, malo nakon toga. Tu budu, razočaraju se u ljubav i onda ostanu sami čitav život. Malo je teško danas naći čovjeka koji ima ih samih, ali su ono, izgubili supruge, izgubili muževe, izgubili su... Dobro, nisam ja imao... Tako? Ni uslove. Ovdje, evo, primjer samo jedan, nemaš vode, vode nema ovdje. Ozbiljno? Imate struje, vidim, evo ovdje i razvodna kutija i... Ali vode nema? Nema. A vi ste doslovno blizu, pa mi se nalazimo iznad Tuzle i... Ja, nema. 2 minute vožnje od centra grada. Ima dole u Mandićima, dole gradska ima, nema vama. Vama treba tu sredstava puno da se izdvoji. Pa je to samo kod vas ovdje u Rasovac generalno? Pa Rasovac komplet. Ozbiljno? Ja sam isto rekao možda vi nemate ono, zato što smo dobili informaciju da ste, pa eto, živite sami, imate lijepe godine, obolili ste i sve nešto, kontav rekao možda niste finansijski u mogućnosti da uvedete vodu. Neko ko ima svoje bunarave... A vi nemate ni to, jel? Nema, nema. Nema bunara? Nema. Kako provedete dan? Kako izgleda jedan vaš dan? Nikako. Sjedi što ima, pojedi. Nema šta drugo, šta ću. Koja su vaša primanja, jel možete živjeti? Pa sad kako sam ušao u ovu situaciju, ne može. Ne možem biti za lijekove. Ne može da poklopi sve. Lijekovi, režije i hrana. Ja. Samo jedno paklo, ali to moram trajno da trošim. Jedno paklo, 80 maraka košta me, ali imam i možda 10-ak nekakvih pakli. 10-ak vrsta lijekova? Ja. Sad sam plaćao injekcije, 25 injekcija sam primao. Bio u bolnici, pa izašao i nisam smio trošiti jedne i druge lijekove radi noge. Tako da sam trošio ove što sam bio u bolnici i obustavio od noge. Morao injekcije primati, plaćati. Šta je bio razlog sad zadnjeg vašeg boravka u bolnici? Izgubio sam tečnost. Skroz? Kako ste došli do toga? Pa došao sam jednostavno iz čistih razloga. Zakašljio se i počeo sam krvariti. Tako da sam jedno, 2, 3 dana krvario, nisam odmah mi mogli zaustaviti krvarenje. A uspjeli su vas spasiti? Uspjeli. Uspjeli su vas, znači... Osim dobrih komšija koji su me doveli, jel imate ovako nekoga još da vas obilazi, da dolazi, da se družite, da... Jel imate koga od rodbine, od prijatelja? Imam sestre, imam braće, imam Vitu Andrića, imam, evo, komšiluk mi dođe, obilaze me. Pomognu ono što mogu, jel, i koliko mogu? U suštini, šta bi vama moglo sad najviše pomoći? Kakvom ste sad problemu? Kažete, evo, ne možete sad finansijski izmoći neke stvari, jel? Tako sam razumio. Znači, ono što primate ne može vam biti... Ne može biti sve kako da kažem, ne znam ni ja. Od jednog bola naveže se nekakvih više, pa imaš nekakvih 3-4 vrste lijekova da trošiš, ne možeš ti svaki lijek skup, nema recept, ne daju, se moraš patjeti. Onda moraš platiti prevoz, ne mogu ja pješce. Pa, zato vas najviše me interesuje to, kako, to je ono što vas pitao, kako provedete dan, kako funkcionišete, ko vam sprema, kako sebi spremite da jedete, zimi, kako ogrev, kako... Pa ja obezbijedim... Kako za vodu, evo sad ljeti, znači, kako sad to? Pa meni dovlače vodu, ovu gradsku, dovlače mi, žet mi dovlači. Od vaše sestre, jel? Ja. Pošto nemate djece, tako ste rekli... Dovlače mene. O, ima li vam komšije bunar, on je kopao bunar, buši ovaj... Samo nije voda, ta voda za upotrebu, za piće, za ostalo sve jeste. Kuća je stara, primijetio sam. Nisam znao da nemate vodu, ali definitivno znam da nemate kupatilo, da nemate... Nema. Kako to, Marko, sve prolazi? Kako uspijete? Ha. Vi ste tu 70 godina, vi ste ovdje rođeni. Ja. Je li to vama navika neka taj život? Nisam ovdje rođen. A niste? Mi smo ovdje doselili, mi smo bili još tamo dalje, naprijed. Ovaj put što ide dole još? Ne, prema Lipnici dole. A dole ima Divkovića? Ima. Poznao sam nekoliko njih, Donja Lipnica. Da, to je ta loza, jel, imate neku tu povezanost, porodičnu. No. Da. Znači ovaj put može i u Lipnicu? Pa može. Nek, jel dobar, jel, kakav je, nije, uslova? Ova nije baš, ali ima tam Rasovac. Aha, drugi? Drugi, koji je spojen sa Lipnicom. Da. To se... Vidio sam dole ispod kuće, malo smo obišli, grožđe, imate dole šupu, kadu. Je li moguće sad, kako kaže gospođa Ismeta, da se vi dole kupate? Je li tu kadu vi koristite? Jer pokazala me kolica, kaže sa kolicima dovlači... Jeste vi sposobni to više raditi? Pa nekad ne mogu ni da se popnem odavde. Nekad dođem pa me zabaci. Nemam zakoraka. Jednostavno boli me noga i... To su ti problemi, jel? Ja. Jel se može u kuću ući? Uđem. Jel možemo mi reko ući da snimimo? Pa možete. Jel ima, hoćete nas uvesti? Možete. Nije, prije. Definitivno se vidi, osjeti se ona starina da je stara kuća. Ovdje boravite, jel? Aha. Stari kredenac, stari namještaj. Ne. Kakvi ste, Marko, sa hranom, sa prehranom, jel imate dovoljno? Pa kupuju i donosi dovoljče. Imate, jel tu pomažu? A za spremanje hrane kako, jel? Sami sebi spremate? Ovo mi je najveći problem, vidi. To već opucalo sve. Definitivno. Ona prava stara kuća, lijepljena, kako kažu, od blata, jel? Da. Sve je to popucalo. Ja ne idemo. Iskreno ovo je. Koliko sam, pa ne znam kako da kažem, ono malo osjećaj, vratio sam se kroz vrijeme u starinu, pa mi je malo ono i čudan osjećaj, toliko mi je žao sad kad vidio otprilike kako se vi, gdje živite, u kojim uslovima, malo je ovo teško pojmilo da danas neko živi 100 godina staroj kući. Dobro, vi kažete 100, možda ima i više, jel? Ima i više, jer ona je onaj 3 puta premještana. Ona je bila nadova sprata. Premještana? Jes, premještana. To moguće, znači, to se radilo nekada prije. To je bilo nešto normalno, jel, prije, kažu kuća sa temelja, kako sad? Jer ona nema, samo poredan kamen, nema nikakvog podamenta, nema ništa, onako samo dignuto na kamenu i... Ispust... Da. U kompletu se premješta, jel? Ne, uklapajuće. Da. Ona se razmontira kao kockice i... Jes. Da. I sad imaju ovi... Stubovi, grede. Zovu se makaze, pa dizmadi koje uklapaju ovo... Opet ovi stubovi kako direktno ovi prozori se postavljaju. Ovo su isto makaze. Primijetio sam na prozorima, ovo nisam do sad viđao, kao oni demiri, ali sa unutrašnje strane. To je prije bilo... Željezna rešetka, znači, ali sa unutrašnje strane. Jes, samo tu imao to godina, koliko je to... Viđao sam to, ali bude vani, ono, izvan prozora. A ovo ovako bilo unutra. Takvi su prozor bili. I ona je premještana 3 puta. Pa mi smo ovdje prešli 61. godine. A sad to prenešena kuća? Ja. A tamo smo preko ovog brda bili dalje. A tamo smo imali vodu. Tamo nismo imali puta. Pa jeste radi puta prešli? Ja, radi puta. Pa šta je evo sad po vama danas preče put u voda? Pa, bila je u nas voda zajednička. U selu ovdje? Jeste. I kako su oni oseljavali ovi, i sad ovi, normalno, da su prodavali svoje zemlje. Ali ta voda je bila sad u jedne komšinice, onaj... Koja je prodana zemlja. Jeste, onaj, ima čerku u Lipnici tam udatu i onaj, kako je ušla ugodna, ona je ovaj, otišla kod nje i prodala tu. I čovjek je kupio i zagradio i sad nema tu vodu, ne možeš koristiti. Izgubili ste pravo na korištenje vode. Niste uspjeli nikad na vrijeme to sebi osigurati, prava neka na... Nismo, mada voda je u njenom, a mi smo svi služili sa tom vodom. Iskreno, kako za ogrev se organizujete? I tu imate pomoći neke? Ja imam svoje nešto šume. Tamo gdje smo nekad s kućom bili. I tako da koristim nju, nadim ljude, sjekom, da vuku i platim njima. To uspijete, znači, tako sebi? Ja. Da vam, znači, drugi vam to urade? Jeste. Ovdje u Rasovcu sam ja dolazio već, nećete mi zamjeriti, ima različitih, znači, ima ljudi različite vjere. Ima? Da. Miješana populacija i snimao sam, čini se jednog Kuduz, nije Kuduzović, kako se, Mehmedović ja sam snimao i evo sad vas, Divković, znači ima ovdje ljudi, evo komšije su što su me doveli. Pa svi su oni jako fini, mi zajedno, mi smo u jednu školu išli i danas dan idu, dobro sad nema ko prije djece, prije bilo, ono, u nekoj kući 6, u nekoj 5, u nekoj 7, 8, kako koja, mi ga skupimo, igramo lopte, svašta nešto, ali nema sad ni djece. Nema. Primijetio sam i dok smo vozili putem da autobusi ne idu dalje više od određene lokacije i sama gospođa Ismeta reče nema više djece kao nekada. Nema. Autobus nema potrebe da ide, kaže više gore. Nema, ja. Dolazi dole u šumu. Niže dole, da. Tu se okreći. Sva djeca završavaju put prije šume. Ono ima možda 2, 3 ovdje. Toliko malo. Ja. Toliko malo. Hoćemo izaći napolje. A mi smo išli ovu školu zovu ste prošli. Ova Gornja Raskršća? Ja. Samo nisam ja išao u nju, ja sam išao gore dalje još. Stariji neki objekat? Je, stariji objekat, ovako kao ova kuća, na primjer. Metep sam sad. E, sad je metep. Da, da, da. I tu sam ja išao. Ispod kuće ili, sad ne znam ovdje ova vaša površina, da li je moguće da se može naći voda ili bunar ili nešto ili? Pa... Da li vam je nekad neko, da li ste pokušavali? Jesu, kopali su na par mjesta, ali ovaj je u mene rođak, on je bušio. Ovi iz Kalesija tada. 60 i nešto metara. I nije našao išta? Našao je on vodu. Našao je vodu. Voda je ne znam na kojim reče metu, dobra voda, a samo nije voda još za pit. A nije još, znači, čista? Bakterija. Da, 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 kontaminirana je nečim, znači. I moja je. Da, da, to je ta ista bunarska. Znači, 50 u mene 3 metra, ali ima istu bakteriju. Nije za piće. Sve je za piće za mene. Da, da, da. Znači, ako bi vam neko uspio ovdje da se nešto i napravi, neki bunar, nešto, to ne bi opet vam pomoglo za piće. Ne bi. Samo za higijenu. Ali nije, znači, nemoguće naći, nije... Nije nemoguće. Pa nije. Nije nemoguće, da. Svi su ovdje. Koja je vaša ovdje površina oko kuće, znate, oko kućnica, kolika je? Pa dole, dole bagrenje, pa ima dole škrvoz. Dole je šupe što smo snimali. Ja, iza, još dole. I još dole, jel? Jeste vi prodali tu zemlju gdje je kuća prije bila? Nisam. To je još uvijek vaše, jel? Pa to je ne koristimo. Ali se vodi kao vaše? Vodi se. Da. Ne koristimo jer, kako reći, nema se računa. Nije neka zemlja. Ja sam razumio, imate braće i sestara. Imali ste, možda nisu svi živi, jel? Jel imaju oni potomke, potomstvo? Dolazi ili neko tu? Pa ne, niko tu i ne dolazi, neće niko to vidi, nema nikakvog efekta, koristi nikakvog od toga. Nemaš ništa ni sijat, ona... kamen sami, pjeskulja. Kršovita, znači? Nije, onda brdo. Brdovito? Ja. A, da. Nije obradiva nikako. Nije obradiva. Dobro. Za kraj, evo, gospodine Marko, vidimo, evo, kako živite, kakvi su uslovi, bez uslova, neuslovna, stara kuća, puno starija od vas. Pitao sam vas već jednom, ali evo opet, ono za kraj, postoji li nešto, možda je neka vaša želja da se šta promijeni usloj vašeg života ili na neki način, finansijski ili stambeno ili, da li, mislim, po meni ovo nije uslovno za živjeti, ali evo... Nije, ona ne može, da može možda godinu, dvije, da itaj još... Hvala Bogu, nema nekog nevremena, kad je nevrijeme, odnese sve. Kad su kiše i padavine, je li prvo stradao, je li? Sve, sve. Prokišnjava to puno? Normalno je. Znači to... Nema, vidi se sve to trulo, sve dotrajalo. Ovdje isto, unutra. Vidio sam ovdje da je pukao već i... Ako mogu ovako, znači biti slobodan, malo, znači... Najidealnije bi bilo kada bi se vas moglo smjestiti u nešto uslovno. Ali evo, sami kažete, opet tu ste odrasli, tu ste, evo, starost dočekali. Znači, ne bi bilo loše ako bi se našao neko možda da se nešto i napravi. Kako ono kažu, narod, 3 sa 3, pa da je uslovnije, da se ne bojite da će krov past na vas. Da mi je sigurno i to nije loše, to je dobro. Kad bi moglo se. Kad bi moglo se. Evo. Jel vas može nekad neko kontaktirati, jel imate kakav kontakt broj? Jel vas mogu kontaktirati ili bi, ako bi neko želio da vam pomogne, kako da dođe do vas? Imam ja broj. Imate svoj kontakt broj, jel znate na pamet? Koji je? 061 93 9355574. 9355574. A adresa tačna je? Rasovac, 22. A ima i broj? Ja, ima. Broj 22. Rasovac, broj 22. Marko Divković. Yes. Evo ovako, vidite, ja što mogu učiniti, prenijeti ovu priču do dobrog naroda, do ljudi. Pa evo mi volimo reći ljudi velikog srca koji, pa ne malo, znači često puta i puno toga znaju napraviti za ljude koji su u nevolji, u problemima. Ja sam vas shvatio, niste gladni, niste žedni, imate i tu neku pomoć od komšija, snađete se za ogrev, ali definitivno vaš krov nad glavom, samo što vam nije na glavi. Tako sam, evo, ovo ne treba puno da čovjek shvati, dosta su ovi snimci, slika govori 1000 riječi. Gospodine Marko, hvala vam na razgovoru, nemojte šta zamjeriti. Nema šta, nemojte vi, hvala vam. Želim vam puno sreće, evo, u budućnosti. Ako bi se šta dešavalo, mi ćemo svakako to da propratimo. Ako mi šta saznamo da bi se moglo nešto, mi ćemo vas kontaktirati također. I vas, i gospođu Ismetu, i njenog supruga. Znači, mi ćemo to da propratimo. Evo, ja se nadam da će, kad volim reći u pozitivnom smislu, ići sve najbolje. Hvala. Nemojte šta zamjeriti. Nema šta, hvala. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite izvan scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada tim.